I dok vjernici idu po zdravlje u manastire, sveštenstvo se liječi po zdravstvenim ustanovama. I dok slave što je vatri odoljela neka ikona, možda sačinjena od azbesta, nebitno im je što je u kućanima požar uništio sve. Slave Boga što je spasio ikonu, a nije spasio nesretnim ljudima imovinu. I umjesto da mole Boga da ne izaziva požare, oni ga mole za kišu da ugasi požar. A onda nekada pretjeraju u molitvama, pa se dese poplave. Monoteističko sveštenstvo stalno smišlja dosjetke da održi u životu umirući monoteizam i da za svoju vjeru zainteresuju što više ljudi. Najnovija dosjetka je da upoređuju 10-dnevne prognoze sa više meteoroloških sajtova. Utvrde kada se očekuje kiša i onda organizuju molebdan za kišu da ona ugasi požare umjesto ljudi. Ovom dosjetkom manipulišu sve grane monoteističkih vjera. Predlažem, kada im se izliže i ova dosjetka za zamajavanje ljudi, neka probaju uvesti molenje za ubrzavanje protoka dana. Da dani brže prolaze, pa da sušni dani prije prođu, a kišni da što prije dođu. Zapratite me za više savjeta iz oblasti vjere i nade.